Kažu vjernici iz tih župa. Pretpostavljam da se s njima razgovarali, kontaktirali. Dakle, ono što je najgore, to je da su podjele u župama. Uh-huh. I jednostavno ne možete riješiti... To je opasno. Ne možete riješiti situaciju ukoliko imate, kao što ste rekli, osobe koje nekanonski djeluju na tom području. Mi imamo osobe koje su otpuštene, izbačene iz Franjevačkog reda, kojima je zabranjeno vršiti svećeničku službu.